sve o laserskoj korekciji vida. Kratko vidno se gotovo može idealno korigirati sa laserom. Zašto raste potrošnja sedativa u Hrvatskoj? To je teža socioekonomska situacija i gospodarska situacija u zemlji, raste vam i potrošnja ovakvih lijekova. Zdravi post. Kako se najbolje pripremiti za korizmu? U emisiji koja vam pomaže da se osjećate bolje. Zdravlje na kvadrat. U subotu prije podne nakon emisije Informer na Novoj TV.